Pratite dnevnik TV1 u 17 sati. Dobar vam dan. Novi teroristički napad potresao je Tursku. 5 osoba je ubijeno, a 36 povrijeđeno u samoubilačkom napadu u trgovačkom i turističkom dijelu Istanbula. Zamjenik premijera Turske je uputio poziv cijelom svijetu. Zatražio je da svi prijatelji njegove zemlje otvoreno stanu uz Tursku i u borbi protiv terorizma. Ovo je moment eksplozije u blizini tržnog centra Demiroren u Istanbulu. U samoubilačkom napadu poginulo je najmanje 5 osoba. U napadu je ranjeno 36 osoba, među kojima 3 teže. Nadam se da nećemo imati novih gubitaka. Među informacijama kojima raspolažemo, među povrijeđenima se nalazi 12 stranih državljana. Preliminarni podaci ukazuju da je za napad odgovorna zabranjena Radnička partija Kurdistana ili neki njeni ogranak. Osude stižu iz Francuske, koja izražava solidarnost sa Turskom. Zamjenik premijera Turske poručio je svim prijateljima Turske širom svijeta da se udruže zajedno u borbi protiv terorizma. Pozivam cijeli svijet, sve zemlje svijeta, sve naše prijatelje, sve koje smatramo prijateljima, da otvoreno budu uz Tursku. Borba protiv terorizma je nacionalna odgovornost i ona zahtjeva nacionalnu solidarnost, jedinstvo i zajedništvo. Boreći se protiv terorizma, pozivamo sve da budemo kao jedan. Eksplozija se dogodila samo 6 dana nakon bombaškog napada u Ankari, u kojem je ubijeno 37 osoba, a za koji je odgovornost preuzela ekstremistička grupa Jastrebovi slobode Kurdistana, zaprijetivši novim napadima. Najtežaniji bjegunac u Europi, Francuz Salah Abdeslam, koji je sinoć uhićen u Briselu, prebačen je jutros iz bolnice u pritvor. Abdeslam surađuje sa policijom, ali će odbiti izručenje Francuskoj, kazao je novinarima njegov odvjetnik. Odmah nakon što je i službeno potvrđeno da je uhićen nakon 4 mjeseca bijega, francuski predsjednik najavio je da će Francuska uputiti zahtjev za njegovo izručenje. Salah Abdeslam smatra se najodgovornijim za organizaciju napada u Parizu 13. studenoga, u kojima je ubijeno 130 osoba. Navodno se prema prvobitnom planu i sam trebao raznijeti eksplozivom, no od toga je odustao. Pored Saleha Abdeslama uhapšena je još jedna osoba koja mu je pomogla da se skriva. Radi se o Muniru Al-Hadžu. Između ostalog, pripadnici porodice Abdeslama su zadržani u pritvoru. Europski lideri postigli su privremeni dogovor sa Turskom o zaustavljanju ilegalnih migracija u Europi. Predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk predložio je da svih 28 članica odobri tekst dogovora bez prethodnih izmjena. Dogovoreno je da će migranti koji od sutra ilegalno stignu u Grčku biti vraćeni u Tursku. Zbog bolje kontrole dogovora od sutra će turski zvaničnici boraviti na grčkom otoku, dok će u Turskoj biti raspoređeni grčki zvaničnici. Za Tursku problem sa migrantima nije stvar pregovaranja, nego pitanje humanosti i očuvanja evropskih vrijednosti. Turska je do sada primila više od 2,7 miliona izbjeglica bez bilo kakve pomoći i to će nastaviti da radi. Siguran sam da ćemo postići zajednički cilj i da ćemo pomoći migrantima, ali i da ćemo ojačati odnose Evropske unije i Turske, što je dobra vijest za sve. Danas smo konačno postigli sporazum sa Turskom. Cilj sporazuma jeste da se spriječe ilegalni migranti koji iz Turske ulaze u Grčku. Zrakoplov Boeing 737 u vlasništvu tvrtke Fly Dubai na putu iz Dubaja srušio se prilikom slijetanja u zračnoj luci Rostov na Donu u Južnoj Rusiji. U padu zrakoplova poginulo je svih 62 putnika i 7 članova posade. Kako javlja BBC, zrakoplov je pri pokušaju slijetanja promašio pistu. Još uvijek nije jasno što je uzrokovalo nesreću, međutim kao faktori se razmatraju loša vidljivost i jak vjetar. Mediji su izvijestili o požaru i eksplozijama. Avion je nakon prvog neuspjelog pokušaja slijetanja 2 sata kružio prije drugog pokušaja, koji je završio tragično. Procurio je i snimak nadzorne kamere koja prikazuje slijetanje aviona. Avion je pao na tlo i raspao se. Prema preliminarnim podacima bilo je 55 putnika i 7 članova posade. Svi su poginuli. Mi ćemo nastaviti sa istragom i pokušat ćemo doći do zaključka šta se zapravo desilo. Među poginulima je i 7 djece. Trenutno razmatramo 2 glavne teorije o padu aviona u Rostovu na Donu. Greška pilota povezana sa lošim vremenskim uslovima ili tehnička greška koja je mogla uzrokovati pad samog aviona. Ruski predsjednik Vladimir Putin izrazio je saučešće porodicama i prijateljima poginulih u avionskoj nesreći na jugu Rusije i poručio da je prioritet pružiti pomoć svima koji su izgubili svoje voljene. Činimo sve kako bismo prikupili informacije što je moguće prije. Naše misli i molitve su sa putnicima i posadom koji su bili u avionu. Učinit ćemo sve da pomognemo onima koje je pogodila ta nesreća. Većina putnika na letu bili su Rusi.
Pojavila se informacija o 3 strana putnika, međutim ona nije potvrđena. Na mjesto nesreće poslano je 700 spasilaca. Iako se to u medijima najavljivalo kao gotova stvar, sastanak vrhova SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine ipak neće biti održan ovoga vikenda u Mostaru. Na sastanku se trebalo razgovarati o političkoj krizi u gradu, odnosno nesuglasicama dvije vladajuće stranke oko budućeg političkog i administrativnog uređenja Mostara. To odgađanje sastanka došlo je nakon takvih zahtjeva i stranačkih baza i procjene kako u ovom trenutku sastanak Dragan Čovića i Bakira Izetbegovića ne bi bio produktivan. Predsjednik Srpske demokratske stranke Mladen Bosić smatra da mnogi u Bosni i Hercegovini priželjkuju da na osnovu predstojeće presude Haškog tribunala prvom predsjedniku Republike Srpske Radovanu Karadžiću otvore nove procese međunarodnih tenzija u Bosni i Hercegovini. Bosić je u Bijeljini rekao kako je ipak ubijeđen da će biti dovoljno pametnih ljudi koji neće dopustiti da ponovno dođe do bilo kakvih sukoba. Ja ne vidim način na koji bi ta presuda mogla da utiče, bila kakva ona da bude, a mi se nadamo da će biti pravedna, mada nam sve ono što je do sada došlo iz Haškog tribunala jasno govori da taj Haški tribunal nije sud pravde, nego sud politički motivisan, da prije svega prekroji istoriju i da prije svega sudi vođama Srba u proteklom ratu. Ne bih želio unaprijed da govorim oko toga, jer ne znam kako će biti presuda. Kada čujemo presudu, reću svoje mišljenje oko svega toga, ali znam da postoje organizacije i da se mnogi spremaju da na osnovu te presude pokušaju ponovo da dovedu do novih tenzija. Još nije poznato hoće li institucije Bosne i Hercegovine objaviti rezultate popisa u zakonskom roku i tako spriječiti da ogroman posao, ali i 50 milijuna maraka ode niz vodu. Da je rezultate popisa potrebno objaviti, navode iz delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini. No sve su glasniji zahtjevi za uključenje politike u proces, dolaze čak i iz Europske unije. Delegacija Europske unije u Bosni i Hercegovini smatra da se rezultati popisa stanovništva trebaju objaviti u skladu sa zakonom, ali i preporukama međunarodnog posmatračkog tima. Popis stanovništva treba biti finaliziran i rezultati objavljeni bez daljnjeg odlaganja. Metodološka pitanja, kao što je određivanje statusa prebivališta, zahtijevaju brze odluke u skladu sa zakonom i preporukama IMO. Daljni napor trebaju uložiti BH vlasti s ciljem postizanja konsenzusa između statističkih agencija. Evropska unija nije prva koja smatra da u proces objave rezultata popisa prste treba umiješati i politika. Prije njih jasno su to zatražili i direktor Državne statističke agencije te ministar civilnih poslova, tvrdeći da se vijeće ministara mora uključiti u rješavanje problema. Popis nigdje u svijetu nije političko pitanje, navode stručnjaci na polju statistike. Nego je to prije svega stručna, odnosno statistička akcija koja treba da se sprovede i da se završi. Vijeće ministara ima predstavnika u Centralnom birovu za popis, navodi Zolić, ne vidi potrebu za dodatnim uključivanjem državne vlade. To trebaju ljudi u agenciji, odnosno u zavodima, odnosno institucijama za statistiku da se dogovore i da počne da se objavljuju ti podaci. S obzirom da Zavod iz Republike Srpske insistira da mjesto rada i školovanja bude jedna od odrednica rezidentnosti, što je najveći kamen spoticanja, Zolić je siguran da konačnu riječ po zakonu ima Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine. Ako agencija da kažem popisni biro, pa se ne usaglasi, direktor agencije sa svojim saradnicima može to presjeći i podatke mogu objavljivati. Osvrnuo se Zolić na najave predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da će entitet sam objaviti rezultate. Navodi da to nije moguće jer se radi o državnom popisu, te podaci objavljeni samo za dio države ne bi bili valjani, niti bi iste iko priznao kao relevantne. U posljednjih nekoliko godina radi se na razvoju potencijala i promociji Dinarskog koridora kroz afirmaciju projekta Via Dinarica kao regionalne turističke destinacije. Planine koje se protežu od Slovenije preko Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije, Kosova do Albanije i Makedonije pravi su raj za razvoj avanturističkog turizma. Via Dinarica je trogodišnji projekt koji provodi UNDP i vrijedan je 1,5 milijuna dolara. Središnji pojas visokih Dinarida u potpunosti je završen. Dužina iznosi 1378 km.
Na ekonomskom radaru države, sektor turizma u Bosni i Hercegovini jedna je od svjetlijih tačaka. Veliku ulogu u svemu igra i projekt Via Dinarica. Dinarida je u pilot projektu od najjužnije do najsjevernije tačke, zajedno sa članovima asocijacije avanturističkog turizma u Bosni i Hercegovini, prošao i Kenan Muftić, planinar i vodič koji je osvajao planinske vrhove širom svijeta, od Nepala do Tanzanije. Ima dosta tih obilježja koje nas nastavljaju na vrhu ljestvice u Europi, vjerojatno po svijetu. Jako mnogo kanjona, vrlo dubokih kanjona, Tara je najdublji kanjon u Europi. Jako puno šumskih, planinskih područja, taj krš je jedinstven, u tom kršu ima jako puno tih prirodnih fenomena. Od pećina, jama, do rijeka, do gorskih jezera. Dinaridi su podijeljeni u tri pojasa, bijeli, zeleni i plavi. Bijela staza, odnosno središnji pojas visokih Dinarida, u potpunosti je završen i označen prije nekoliko dana. Proteže se od Buškog jezera do najvišeg vrha Maglić. Ukupna dužina iznosi 1378 km. Mnogo je urađeno i kada je u pitanju zelena i plava linija. Dosta toga postoji, znači to je linija koja povezuje hrvatske otoke i dosta tih pješačkih puteva postoji, a u Crnoj Gori je ta crnogorska primorska transverzala. Tako da je i ta linija manje više dobro definisana. Projekt finansiraju USAID i UNDP u Bosni i Hercegovini, a u okviru projekta je i pomoć razvoju malog i srednjeg poduzetništva putem grant shema, a sve sa ciljem da bi se pomogao ostanak ljudi u udaljenim mjestima. Jedna od njih je fokusirana na pružanje malog smještaja, takozvani bed and breakfast, na tim planinama ili u planinskim područjima. Druga je fokusirana na pružanje pomoći za unapređenje planinarskih domova. Završetak projekta očekuje se krajem 2017. godine. Najpoznatiji svjetski online magazin Outside za razvoj turizma u prirodi za 2014. godinu proglasio je upravo Via Dinariku najboljom planinarskom stazom u svijetu. U nastavku prognoza vremena za sutra, do dnevnika u 19. Lijep pozdrav!